Njihova su imena William, George ili Victoria. Prezivaju se Ho Tung, Li, Wong. Ako sve bude išlo prema planu, za nekoliko godina mogli bi postati brodovlasnički magnat, bankar i neprikosovena vladarica burze. U Hong Kongu, gradu na nekoliko jalovih otočića i komadiću isto takve obale na Južno-Kineskom moru, najbolje uspijevaju milijunaši. Kako se u Hong Kongu postaje milijunaš? Lakše nego bilo gdje drugdje. Ovo je najslobodnije gospodarstvo na svijetu. Kategorije kao što su sloboda poslovanja, ulaganja i zaštite prava vlasništva, već 15 godina zaredom svrstavaju Hong Kong ispred najrazvijenijih svjetskih gospodarskih divova.